Danas za bolje sutra. Emisija o ravnopravnosti spolova i drugim najvećim vrijednostima ustavnog poretka. Uređuje i vodi Dragana Panđa. Slušate emisiju Danas za bolje sutra u programu Radio Drave. Ja sam Dragana Panđa, urednica i voditeljica. Sa nama su danas Franjo Horvat, predsjednik udruge Roma Korak po korak Koprivničko-križevačke županije. Također ćemo u drugom dijelu emisije popričati i sa Marijom Mraz, predsjednicom udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice. No za početak pozdravljam gospodina Horvata. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i svi slušateljima Radio Drave. Recite vi nama u kakvim radovima je upravo udruga Roma Korak po korak. Evo ovako, za početak moram reći da nastavljamo s ovim projektom, to jest preko javnih radova, znači program Romi za Rome, koji je započeo u 12. mjesec prošle godine, znači nastavljamo da pađe s tim projektom dalje, znači taj projekt je program, to jest na 6 mjeseci gdje su se zaposlili Romi preko javnih radova i koji rade u romska naselja. Koliko je Roma zaposleno? Svi zajedno ih imamo 23 zaposlenih, sad to je bilo dva projekta, na prvom projektu imamo tri i ovoga kasnije smo još uključili, znači u 12. mjesecu još 20, tako da nas ima sve zajedno 23 za Bosne. Dakle, rekli ste idete i dalje raditi na tom projektu, koji vam je onda cilj, koliko Roma da zaposlite? Pa gledajte, sad budemo vidjeli, pa ja mislim da isto toliko, jer svaku godinu ovoga, dok ide drugi projekt, budemo dali priliku i drugim Romima da se uključe, znači da ne radi samo jedni cijelo vrijeme, nego napraviti neku kombinaciju da se obaci i drugi Romi koji žele raditi. A ima i hvala Bogu stvarno puno koji žele raditi i tako da se nadam da bude i dalje raditi na takvim sličnim projektima i programima da se mogu zaposliti Romi. Jedno što smo sad ove godine to odradili, naša udruga postavila jednu suradnju sa aktivistima romske udruge iz autonomne pokrajine Vojvodine i sad ove godine budu čak i 33. došli kod nas u našoj županiji, to s razlogom što imamo zajednici cilja, to je razmjena iskustva, znači bolja umreženost, rad zajedničkih interesa, stvaranje uvjeta za kvalitetni život Roma u našoj županiji. Na koji način ćete upravo raditi na tome sa gostima iz Vojvodine da stvorite bolje uvjete za život Roma? Možete li nam to malo pojasniti? Ovako, sad pošto imamo malo veću suradnju, znači umreženost, osim što imamo sad već od prije sa Mađarskom, sad budemo uspjeli iz pokrajine Vojvodine, znači imati suradnju tako da budemo izmijenili iskustvo, a oni su već napisali neke više projekta koji su im već prošli, tako da ćemo dobiti projekte malo i doraditi kod nas u našoj županiji i budemo aplicirali prema Europskoj uniji. Bliži nam se i 8. travnja, Međunarodni dan Roma. Da li ćete ga obilježiti i na koji način ćete ga obilježiti? Ovako, ove godine ćemo kao i svake godine imati centralno obilježavanje Svjetskog dana Roma i to ćemo u suradnji, znači predstavnici i predsjednici vijeća zajedno sa saborskim zastupnikom ćemo ove godine 8.4. održati u Saboru, gdje će nam biti sponzor gospodin Josip Leko. U gradu Koprivnici hoćete li obilježiti na neki način ili ipak financije su te koje brane? To ćemo obilježiti, ali kasnije. Znači, nećemo uspjeti baš 8.4. To se budemo dogovorili koji dan točno, dan još niti ne znam, jer možemo se dogovoriti sa saborskim zastupnikom, jer svakako želeo bi da dođe i onda bude na tom obilježavanju, znači gdje imamo i mi to u našoj županiji. Tu budu ovoga uključene i škole, tu budu članovi naše udruge, tu budu škole, recimo škola iz Đurđevca, pa škola iz Koprivnice i Sidrnja, tu se bude više uključilo i tu budemo održali, znači obilježili budemo se svi dan. Franjo, još nešto možda za kraj, imate nekakve planove još? Radimo na projekte, neću još nič govoriti o tim projektima, jer ne znam da li bude prošli ili ne. Stvarno imamo više projekta koji smo već pokrenuli, znači još na nekim se radi. Sad budemo vidjeti, ne želim ništa unaprijed govoriti kad nisam siguran da li bude od toga nešto ili ne bude. Popratit ćemo, naravno, dok dođe vrijeme za to, popratit ćemo te projekte onda u emisiji Danas za bolje sutra. Za danas vam hvala. Hvala i vama. Slušateljima. Idemo kratko zasvirati pa se ponovo vraćamo u emisiju Danas za bolje sutra. Danas za bolje sutra. Uređuje i vodi Dragana Panđa.
zrak, diže mi cvjetlak, vruća lavina u meni izgara. Čudne navike, igram baš na sve, sa tuđih brojeva šaljem poruke. Kakav je plan dok spava grad, ja sam dežuran. Smijem se i samo u...